Milu Dedakovića Jastreba uhitili su agenti SIS-a 4 dana nakon okupacije Vukovara po nalogu predsjednika Franje Tuđmana, zbog toga što je izašao javnost transkriptom razgovora s Tuđmanom, koji je tajno snimao vrijeme dok je bio zapovjednik obrane Vukovara. Uslijedila je prava hajka na vukovarske zapovjednike, 53 su uhićena, govori nam Dedakovićev zamjenik i jedan od uhićenih Nikola Tot Feniks. U javnosti su poznate tri najvažnije zapovjednika, Jelda Mile Dedaković, zapovjednik operativne grupe, Branko Borko je zadnji zapovjednik obrane grada Vukovara i ja kao zamjenik Mileta Dedakovića i načelnik stožera operativne grupe. Tuđman je u javnost dao izjavu da smo mi loše vodili obranu i da bi to sve bilo drukčije, da smo se drukčije postavili. I s druge strane ocrnio nas je tako kako je to najgore moguće, da smo mi pomogli Jukiću, Ferdinandu Jukiću, da otuđi 1.400.000 maraka. Slučaj Vukovara i istočno-slavonskog ratišta služi kao oči dokaz o sprezi i istovjetnom radu KOS-a i HOS-a i različitih obavještajnih službi s ciljem obaranja demokratske vlasti Hrvatske. A što se tiče Vukovara, ne samo da je sabotirana obrana, opskrba i utvrđivanje vukovarskog i istočno-slavonskog bojišta, već je iz istog kruga naređen napad na srpska sela izvan Hrvatske da bi se Hrvatska prikazala agresorom. Taj plan, na sreću, nije proveden. Odmah je po nalogu predsjednika Tuđmana formirana takozvana Manolićeva komisija koju je vukovarske zapovjednike i čelništvo tadašnje HSP-a optužila za pad Vukovara i suradnju s KOS-om. Dedaković i ostali zatvoreni su na Lašćini u Zagrebu gdje su bili danima premlaćivani. Tot Feniks opisuje mučenje svoje supruge Ljiljane. Bilo je hladno, evo kao danas, tako prilike oko minus 15. Kupali su je hladnom vodom, šetali su je po dvorištu zatvora, vraćali su je unutra, držali su je u zatvoru bez prozora. Najgore je, kaže, prošao Mile Dedaković Jastreb. Predsjednik države je rekao da smo mi neprijatelji. Mene nisu tako razbili kao Dedakovića. Dedakoviću su učinili čudo, neviđeno čudo. On je bio crn. Tamno-plavo, crn. Posljedice teških premlaćivanja batinaša prije 20 godina heroj Domovinskog rata i danas osjeća. Sada bi iskoristila priliku i zamolila gospodina Bajića da mi da odgovor na pitanje kada će biti procesuirane osobe koje su brutalno premlatile mog supruga 91. godine, o kojima se šuti i koje su danas ugledni poslovni ljudi. Zahvaljujući kojima je moj muž danas u kolicima. Rasprava o Dedakoviću prenijela se i na saborski odbor za veterane. Veljko Marić je u srbijanskim zatvorima i svi smo ga zaboravili. Jednako tako...